Ja sam Mirjan Dodlek, osnivač tvrtke Dodlek Agro, koja je sa našim OPG-om, OPG Mirjan Dodlek, najveći proizvođač i organizator proizvodnje krumpira u Republici Hrvatskoj. Pozvali smo vas na ovu konferenciju kako bi vam ukazali na problem nekorektnost i netransparentnost ponašanja. U ovom slučaju to je tvrtka ENNA Fruit u vlasništvu gospodina Pave Vujnovca. Osobno ne poznajem gospodina Vujnovca i nikada nisam s njim razgovarao, već isključivo sa ljudima iz ENNA Fruita. Mogu slobodno reći da nakon pokušaja neprijateljskog preuzimanja tvrtke Dodlek Agro od strane ENNA Fruita prije godinu i pol dana, Dodlek Agro je izbačen iz Konzuma kao dobavljač krumpira nakon 18 godina poslovne suradnje. Godišnje smo isporučivali Konzumu 11 do 12 tisuća tona krumpira, što u financijskom iznosu znači da godišnje gubimo 6,25 miliona eura prihoda. Ovaj financijski podatak odnosi se na prošlogodišnji prihod ostvaren sa Konzumom u visini od 5,5 miliona eura prodanog krumpira i 750 tisuća eura prihoda od prodaje repromaterijala kooperantima za proizvodnju tog istog krumpira. U prihodu tvrtke Dodlek Agro 2022. godini iznosi 9 miliona eura, što znači da je naša ovisnost o Konzumu 70%. Naime, u čemu je problem? 14.3.2023. godine oko 13 sati nazvao me direktno nabavio voća i povrća iz Konzuma i rekao mi je: Dodlek ovaj tjedan do petka isporuči sav krumpir u naše distributivne centre prema narudžbama od strane našeg tradinga i to je to, jer nažalost dobio sam usmeni nalog od ENNA Fruita da od ponedeljka 20.3.2023. više ne smijemo naručivati krumpir od tebe. Koji povlači za sobom i povrat bespovratnih sredstava iz EU fondova. Smatram da smo ovim potezom dovedeni u nepovoljnu pregovaračku poziciju, jer ovim postupkom pregovaranja nije niti bilo. Jedna od strana preko noći odlučila je da im nakon svih ovih godina poslovanja i kalvarije koje smo prošli tijekom 2016. i 2017. godine više nismo potrebni. Obitelj Dodlek je poslovala sa Konzumom 18 godina u raznim oblicima. Od 2004. do 2006. kao trgovački obrt trgovina Dodlek, 2006. otvaramo firmu Dodlek d.o.o. zbog rasta prihoda koja je posluje do 2010. 2010. Agrokor koncern kupuje Dodlek d.o.o. Od 2010. do 2016. otkupni centar je u sustavu Agrokora, a ja sam osobno bio zadužen za vođenje poslovanja. Od 2016. Dodlek Agro je kupuje otkupni centar od Agrokora i postoje do dan danas. 2017. godine bilježimo direktni gubitak od 330 tisuća eura prilikom nagodbe u postupku izvanredne uprave Agrokora, ali ni u nijednom trenutku mi nismo odustali od isporuke krumpira prema Konzumu i 70 tisuća eura gubimo zbog propasti faktoring kuće koja nam je u tom momentu radila faktoring za naplatu od Konzuma, a koje smo već do tog momenta potpisali cesije koje nismo naplatili. Naša godišnja proizvodnja krumpira, što vlastita, što kooperacija, iznosi 16 tisuća tona. Vlastita proizvodnja je na godišnjoj razini 5 tisuća tona, a proizvodnja naših kooperanata je godišnje oko 11 tisuća tona. Imamo 30 kooperanata koji žive i rade u Međimurju. 2020. godine od strane Europske komisije donesena je odluka o ukidanju klor profama ili gigatuberajta, praška za posipavanje krumpira protiv klijanja. Time su svi proizvođači krumpira bili dovedeni u jako nezgodan položaj, jer se više nitko nije mogao dalje ozbiljno baviti proizvodnjom krumpira ako ne investira u skladište sa ventilacijom i hlađenjem, kako bi tim procesom mogao koristiti razne nove preparate na biobazi za zamagljivanje krumpira protiv klijanja u skladištu. Mi smo u tom momentu organizirali naše kooperante, pokrenuli projekte, izgradili skladišta za krumpir 13 tisuća tona od ukupno izgrađenih kapaciteta 22 tisuće tona u Hrvatskoj. To znači da tvrtka Agro sa svojim kooperantima ima 60% ukupnih skladišnih kapaciteta za krumpir u Republici Hrvatskoj. Investicija svih pet projekata iznosila je skoro 9 miliona eura. 5 miliona eura iznos bespovratnih sredstava povučen iz EU fondova. Sve investicije su financirane iz HBOR zajmova, te trenutno zaduženje prema HBOR-u iznosi 4 miliona eura, koje moramo vratiti u narednih 12 godina.
sve u svrhu daljnjeg poslovanja sa Konzumom kao strateškim partnerom, domaćim krumpirom na njegovim policama i opstankom naših proizvođača na ovom prostoru. Od 13.000 tona kapaciteta, 60% je u vlasništvu naših kooperanata, a 40% u vlasništvu tvrtke Dodlek Agro i OPG Mirjan Dodlek. 14.3.2020. kada su me nazvali iz Konzuma da ne smijemo više naročivati krumpir od nas, Dodlek Agro ima 30,5 zaposlenih domaćih ljudi, dok nas danas ima 30, jer smo neke djelatnike nažalost morali otpustiti, a neki su otišli sami iz firme bojeći se za vlastitu egzistenciju. Nažalost, to nije kraj otpuštanja ako se u vrlo kratkom vremenskom periodu, a razgovaramo od mjesec do dva dana, nešto ne promijeni i ako nas se ne vrati natrag u Konzum kao dobavljača krumpira. Ovo nije jedinstveni slučaj. Vi govorili na stazi, to je istina, oni vjerojatno zbog nekakvih imovinsko-pravnih, da ne kažem zavrzlama ili mogućih sudskih postupaka, nama nisu raskinuli ugovor. I nama nas niko nije izbacio na način da nam je to napravio pismeno, nego usmeno, telefonski. Niti ne usmeno direktno, nego telefonski. Pa, to je sami s tobom razgovarati o svim jednim. Gospođa, ako smo 18 godina bili, da ne kažem u braku sa... I normalno da jedne godine stvarate nešto, dvije godine da bi došli, da bi pokrili onaj gubitak koji vam se desio, a niste krivi za njega, da bi vam za par godina se desilo opet nešto novo, a približno slično tome. I sad smo opet došli u situaciju da 2023. preko noći nas neko izbaci iz Konzuma bez nekakvog kvalitetnog obrazloženja. Vremenski period nosi svoje posljedice i svoje... Hvala lijepo.